Konačno budan znači prestati sumnjati u svoju vrijednost. Ponekad najveća borba nije sa ljudima, nego sa osjećajem da nisi dovoljno dobar. Gledaš druge i misliš, pametniji su, jači, uspješniji, bolji vjernici. Upoređuješ se i polako počneš sumnjati u sebe i svoju vrijednost. I znaš šta je najteže? Kad se smiješ pred drugima, a unutar tebe žestoka borba. Glas koji urla da si manje vrijedan. Ali možda zaboravljaš. Ono što ti vidiš kao slabost možda je dio puta koji te gradi. Tvoj Gospodar zna za borbe koje niko ne vidi. Zna koliko puta si pao i koliko puta pokušao ustati. Zna za tvoje nesigurnosti i tvoje zebnje. Glavu gore, ti uradi najbolje koliko možeš. Daj sve od sebe, a onda se osloni i pouzdaj u svemoćnog. Nisi sam, nikada nisi ni bio.